Znači, moj tata Mate Čavar je napisao pjesmu Rodnom zavičaju. O rodni moj kraju, kršni široki briježe, neka svuda znaju, za te me sve veže. Ja sam sin tvoj i pjevam ti ponosno stoj. Padine tvoje strme, polja, doline i rijeke, planine gole, crne, volim i volit ću navijeke. Ko sunce što te grije i sja, ko grobove tvojih sinova. Oaza ti si prava u kojoj vječno proljeće rudi. Naselja tvoja duhom su zdrava, iz kojih niču ratnici, ljudi. Domovinu žarko što vole, i kopno, i more, i otoke gole. U tebi prvi opazih sjaj, ljetnoga dana sunčanu žegu, i prvo što vidjeh bio je taj velebni zvonik na brijegu. Zvonite zvona širokog brijega, zvonite vječno, jače od svega.